Dobar dan, poštovani gledatelji i dobrodošli u emisiju Insider i Banane. Danas je nedjelja svakako što se tiče sportskog pregleda i sportskih utakmica vrlo jedna zanimljiva ponuda. Ne samo iz nogometa, toliko iz ostalih sportova, koštarka, rukomet tenis, svakako vrlo jedna zanimljiva ponuda. Odmah moram napomenuti da je danas nedjelja, pošto emisija ne ide uživo. Mi vam svakako pozivamo da ne šaljete danas vaše poruke u emisiju. Ali prije nego što počnemo, ja želim pozdraviti svog dragog kolegu Davora. Pozdrav Davore tebi pozdrav tebi zvonimir i dobar dan želim svima vama dragi gledatelji zvonimir je u biti rekao sve o ovome uvodu nedjelja je bit će svakako zanimljivog sporta ponajprije nogometa najviše naravno svi volimo najviše pratiti lige petice ali ima i ostalih sporta, uvijek možete se informirati o tom ostalom, ostalom u kol centru koji radi danas dakle nešto kraće pošto evo Nedjelja je, dakle, do 13 sati nedjeljno radno vrijeme. Pa, ko želi, može se svakako informirati o svemu što ga zanima, da li u našem radu ili eventualno u tim nekim susretima. Mi ćemo i kroz emisiju obraditi, naravno, par susreta, otprilike nekih devet. Pa evo vidit ćemo da li ćemo biti od neke pomoći. Da, dobro, obradit ćemo devet utakmica svakako ako budemo imali šta vremena. Mi se nadamo da hoćemo. Stavit ćemo, dobro, još pokoj utakmice, možda iz košarke ili nekog drugog sporta, naravno. Stavno, stavno s time vas i nogomet najviše zanima, tako da ćemo se potruditi što je to bolje i što je to točnije izanalizirati te utakmice. Mi vas svakako pozivamo da nas javite naš broj 064-500-100 gdje možemo malo više popričati o tim utakmicama. Naravno, ako se ne možete javiti putem telefona, jel, možete nas uvijek kontaktirati i našu mail adresu xxx1x2xxxgmail.com ili na našu Facebook stranicu gdje se možemo reći da smo dosta aktivni. Svakako možemo na sva vaša pitanja i tamo odgovoriti. Dobro, ako nema šta za dodati, mi možemo svakako krenuti sa današnjom analizu tih današnjih utakmica. Pa ja mislim da možemo da krenuti. Pa bi zamolio našu režiju da nam prikaže prve tri utakmice. Da, Engleska liga svakako vrlo jedna zanimljiva utakmica Liverpoola i Manchester City-a. Liverpool koji je igrao u toj Evropskoj ligi, znamo svi kako su prošli protiv Bešiktaša, izgubili na 11 tjerce. Naš Lovren promašio taj ključni 11 u petoj seriji. Svakako teški dani pred Lovrenom većina engleskih medija i Navijača Liverpoola ga je blago rečeno popljuvala. Manchester City svakako poslije tog od Chiefsa Chelsea u prošlom kovu svakako vrlo važna utakmica za njih. Pustit ću Davoru da iskomentira ovu prvu današnju utakmicu. Da, evo jedna, možemo reći, derbi utakmica. Trebala bi biti zanimljiva. Očekujem naravno da bude puna raznih događanja od golova do vjerovatno i kartona i svega pomalo, jel? Naravno, Liverpool, bez obzira na sve svoje probleme. Dosadašnje uvijek je kući vrlo opasan i u gorim danima kad je bilo većih problema, bili su uvijek opasni kada igraju na svom domaćem terenu, tamo je uvijek naravno njima dobra atmosfera, stadion ispunjen, navijači ih uvijek možemo reći kvalitetno vodre i svakako Manchester City -u neće biti lagano. Liverpool, neću reći da proživljava neke teške dane, ali svakako su mogli bolje sve ovo odraditi. Naravno, oni su ove sezone, pa uglavnom, imali tih kikseva podosta tijekom sezone. U zadnje vrijeme ta forma je onako, ja bih rekao, manje više stabilna. Evo, dogodi se poneka izgubljena utakmica, ali nerješena, ali nije to ništa katastrofalno. Pustimo sada ispadanje od Bešiktaša. Mislim da što se tiče te utakmice sastala su se dva skoro pa izjednačena kluba ili bolje rečeno izjednačena tu i tamo možda Liverpool ima kojeg kvalitetnijeg igrača više, ali nije to više onaj Liverpool od kojeg se svi ne osjeća, koji je naravno, možemo reći, harao i engleskim nogometom i Europom. To je sada klub koji evo, može izgubiti od Bešiktaša, tako da to nije ništa nerealno ni čudno. Uh, možda, eventualno, što je Liverpool zvučnije ime pa se nekima čini to kao neko iznenađenje i to što se tiče Lovrena, već smo rekli, čovjek na kraju krajeva nije ni napadač, nije njegova mm. da zabija golova, ali on ima jedini hrabrosti da puca. Uh, Dok su se druge skrivali. Pa upravo tako, tako da ti Englezi praktično, to jest navijači što ga napadaju, ovaj put ga napadaju bez razloga, imaju razloga za neke loše reakcije u samoj igri, ne mislim na tu utakmicu nego općenito. Pošto je Lovren takav igrač, možemo reći odigra pet fantastično, utakmica, onda pet skrivi barem po jedan pogodak. Takav je jednostavno, jedino u Southamptonu godinu dana je sve to bilo kako treba, a prije i evo poslije toga možemo vidjeti da je on ipak takav igrač, evo, neki igrač Osredine na 50%. Rećemo. Pa osrednji, da, po meni osrednji. Ništa spektakularno. Igrač koji vjerojatno ne vrijedi takve novce, ali evo, na kraju krajeva ne može se ni njega optužiti, čak i ni za neke utakmice gdje je Liverpool bio loš, pogotovo obrani ne igra on sam obranu, ima tu i ostalih Da, i ostali nije u nekim utakmicama, čak nije ni igra, navijači su ga optuživali. Da, tako da teško je u Engleskoj, da. engleski navijači znaju biti takvi, ne samo oni često navijači širom svijeta, ali oni su posebni po svojim tim nekim, možemo reći, evo ispadima koje kakvim u novinama i tako dalje, novinari kroz se kad je Eduardo slomio nogu pa su mu se neki ovaj, izrugivali? Da, pa kažem ja, to je u Engleskoj i to je tako kako je. Evo i naravno možda i ne shvaćao da igrač onda ni ne može se oporaviti. Dakle, da, da, da. uvijek će raditi koje kakve greške i i najbolje za njega je da ode što prije. Ne samo iz Liverpoola, nego iz Engleske. To bi ja vjerujem ipak ga spasilo. A, iako evo, takav neki uh, trag te prati, pa evo, nadam se da će Lovren to se oporaviti, da neće, u biti da neće to utjecati na njega iako i on trebao bi bolje igrati i onda samim tim bi automatski smanjio kritike. Što se tiče dakle ove utakmice, City je ovdje naravno, pa ja bih rekao čak i neki blagi favorit, ajmo tako reći, pošto su oni ipak kvalitetnija ekipa i naravno ekipa sa više kvalitetnih igrača, zvijezda, sa više novaca i tako dalje i tako dalje, sada ne nabrajamo ali e, ovdje kao pobjednik može izaći stvarno bilo koja ekipa. E, mislim da je utakmica onako baš vrijedi je pogledati. Vjerujem da će negdje već biti prijenos, naći ćete se i sami. E, ko želi naravno, a e, moje neko mišljenje ko bi trebao ovdje e, biti, ajmo reći, e, jači, kvalitetniji, onda bi to svakako po meni ipak siti, s tim da siti e, ipak ima i očekuje ih na kraju krajeva teška borba u Ligi prvaka. Oni se još tome nadaju da će nešto uspjeti napraviti protiv Barcelone. Tako da evo ne znam koliko ove prvenstvene utakmice uh, mogu biti u ovom trenutku dobre ili loše za njih. Vidit ćemo, ali vjerujem da će o siti pokušati uh, naravno i ovdje uh, pobjediti. Pošto je siti u direktnoj borbi za naslov i svakako svaki bod, a pogotovo uh, tri boda su im i tekako bitni bod na ovakvim teškim gostovanjima, tri moraju uzimati ipak u nešto lakšim utakmicama, iako po meni City može stvarno i pobijediti Liverpoola bez nekih prevelikih problema. Ako odrade kako najbolje mogu i znaju, ipak su jača ekipa. Da, Liverpool i kao i Manchester City imali su teške utakmice protiv preko tjedna. O Liverpoolu i njihovoj utakmici se beži smo pričali. Manchester City odigrao utakmicu sa Barcelona na svom terenu. Su izgubili 3-1. Baš taj Suarez i koji je prošle godine igrao za Liverpool, zabio dva pogodka. Vidilo se toga da je Barcelona bolja ekipa od Manchester City i igrački i po svemu ostalom bolju igru. Messi je promašio za 3 penal u zanim. Penal koji nije bio, ali nema veze. Što tiče ove utakmice, Liverpool, možemo reći da je jedna ekipa koja je trenutno u zadnjih pet utakmica u najboljoj formi što se tiče uh, Engleske lige. Oni su na šestom mjestu 45 bodova, svakako Treće mjesto im je dostižno. Na trećem mjestu je Arsenal sa 48, oni imaju 45. 13 pobjeda, 6 neodlučenih, 7 poraza, 308, 29 gola razlika. Za njih 5 utakmica, 1 nerješen i 4 pobjede. Što se tiče njihovih protivnika Manchester City, svakako pokušat će uoviti Chelsea koji je na 5 bodova. Chelsea ima 5, 60, Manchester City 55. Manchester City ukupno u 26 utakmica 16 pobjeda, 7 nedolučenih i 3 poraza, 56-25 razlika. Posljednjih pet utakmica dva put su pobjedili, dva put su odigrali nerješeno i jedan put su izgubili. Naravno što se tiče Liverpoola, posljednju utakmicu već smo napomenuli, izgubili od Bešikdaša. Onda u engleskom prvenstvu dobili dobili Southampton u gostima 0-2, pa dobili Bešikdaš na svom terenu 1-0. Dobili Crystal Palace u gostima 2-1 i to Tottenham na svom terenu 3-2. Štice Manchester City izgubili Barcelona 2-1, dobili Newcastle, razbili Newcastle na svom terenu 5-0, sa Stoke'om u uh, gostima odigrali 4-1, iznenađujuće izgubili bodove protiv Hua na svom terenu 1-1 i sa Chelsea'em u derbiju odigrali 1-1. Što se tiče njihovih međusobnih omjera, a, posljednju utakmicu Manchester City dobio Liverpool 3-1, pa odigrali jednu utakmicu neriješeno 2-2, pa Liverpool dobio 3-2, pa Manchester City dobio 2-1 i, I e, 2013. godine 3.2. E, odigrali su 2-2. Vidite, shodno s time da e, kad ova dva kluba e, se sastaju i dosta bude golova, sve ukupno možemo reći za njih pet utakmica, ajde ba, ba, e, da bude to negdje između 20, oko 25 golova je u pet utakmica bilo svakako vrlo, vrlo zanimljiva statistika, ta dva kluba vrlo jedna teška i dramatična utakmica ispred nas. Jedan i drugi klub imali su teške utakmice preko tjedna. Naravno, 0,6,4,500, to svakako više informacija o ovoj utakmici u našem call centru. Iduća je Arsena Leverton pa evo, odmah ćemo prijeći na nju. Arsena Leverton dakle, još jedna vrlo zanimljiva utakmica, još jedan, evo, pa čak možemo zvati i derbije. Arsenal je naravno nešto kvalitetnija ekipa, ali vidimo da oni ove sezone su uh, stvarno skloni kiksevima. Uh, čak i neke druge engleske momčadi tipa baš City a Liverpoola evo, o kojima smo pričali. Nekako se Chelsea činio najstabilniji, ali i oni su u zadnje vrijeme nešto malo počeli brljati. Arsenal je uglavnom nekako najnesigurniji od svih tih klubova koje sam nabrojao, tako barem izgleda. Na kraju krajeva vidjeli smo i u Ligi prvaka. Ona je izgubljena utakmica protiv Monaka. Naravno nije sramota izgubiti od onakvog Monaka, niti je to šta, ja bih rekao čak ni čudno ili neobično, ali sve jedno na domaćem terenu, pa evo makar Makar bod da je bio, to je, nije bod u igri, ali svakako da su ovaj, odigrali nerješeno, to bi već bilo, ajde, donekle normalnije. Ali izgubiti to s onakvim rezultatom, to je ipak dosta, dosta neugodno za ime kao što je Arsenal. S druge strane, Everton dobro gura u Europi, ali oni guraju Ligi Europe ili kupu fa kako želite. Uh, što se tiče engleskog prvenstva, to baš nije sjajno. Uh, tu Everton uh, također nije ni uh, sjena onog Evertona od uh, za, u, od zadnjih par godina, el, što, kakvi su bili, uh, tako da čini mi se, u biti ne znam šta je točno, ne valja nešto se pričalo, evo da malo remeti uh, Miralas uh, situaciju u Slačionici i tako uh, dalje, evo sad, da li je to baš bio uzrok ili jednostavno trener se ne može nositi na pravi način e, sa mogućnostima Evertona i tako dalje i tako dalje. Ne znam, teško je stvarno reći u čemu je problem i zašto se sve to, e, zašto su nešto loši nego što su to bili zadnjih sezona, nije bilo neki veliki promjena u samoj ekipi. Još uvijek je to ekipa koja bi trebala biti e, naravno poprilično dobra. Ne mogu biti među prve četiri ekipe, ali svakako negdje bi morali završiti po meni na jednom od šest mjesta razmišljam o tome da evo najbolji engleski momčadi su nekako po meni. Liverpool City, Arsenal, jasna stvar, Chelsea, Manchester United, Everton, Tottenham, to bi tako nekako trebalo biti od prilike, jel? ali evo, naravno, ne mora značiti da će to biti na kraju sezone upravo neki sličan ili evo, redoslijed, da će to biti tih prvih šest, sedam ekipa, jel? Vidit ćemo šta će biti s njima. Ova utakmica, pa ne znam, teško je više s Arsenalom reći šta oni mogu i kad mogu napraviti. Ja bi nekako uh, navijaču u ovoj situaciji za Everton. Kako će to ispasti na kraju zbilja je teško reći. Uh, u svakom slučaju trebala bi biti zanimljiva utakmica. Mislim da bi trebali vidjeti i pokoj gol na ovoj utakmici. To bi stvarno onako bilo, ajmo reći, um, nešto što bi se moralo desiti kad ovakve ekipe koji igraju na ovakav način naravno se sastaju. Zanimljiva utakmica, nadam se da će biti zanimljivo da ćemo evo, gledati neke čak, da ćemo vidjeti golijadu. Da, Arsenal i Everton. Arsenal trenutno na trećem mjestu. Teško će im biti naslov prvaka dostižan. Oni će svakako boriti za tu treću poziciju, poziciju koja vodi u, direktno u ligu prvaka, osim ako je ne osvoje. A kako smo vidjeli prvu utakmicu sa Monakom u Ligi prvaka, teško da će osvojiti Arsenal. Treće mjesto, 26 utakmica, 14 pobjeda, 6 neodlučenih, 6 poraza, 40, 29 golova razlika, jedan poraz i četiri pobjede u posljednjih pet utakmica. Everton ekipa koja možemo reći, Davor će složiti sa mnom da je u ovoj sezoni dosta podbacila. Da, Da, su svakako da. su podbacili, ipak je to puno uh, bolja ekipa i taj Lukako je fa stvarno fantastičan igrač. Najveći problem uh, Evertona je jako puno tih neodlučenih utakmica, čak 10. U 26. u 10 neodlučenih skupili su šest uh, pobjeda i 10 poraza. 33, 37 gol razlika. Vidite i sami s tim da im ni pretjerana obrana nije uh, dobra. U posljednjih 5 utakmica jedna pobjeda, jedan, uh, ne, jedan, jedan poraz i pogađate i sami tri neodlučena rezultata. Što se tiče igara u posljednje vrijeme Arsenal je naravno izgubio Monaka na svom terenu 3-1. Dobili su Crystal Palace u gostima 2-1. Dobili Middlesbrough u FA Cupu 2-0. Dobili Leicester 2-1 gdje naš Kramarić zabio gol. Izgubili od Tottenhema 2-1 tiče Evertona, oni su dobili Young Boyse u Euro, Europskoj ligi 3-1, sa Leicesterom 2-2, dobili Young Boyse u gostima 4-1, izgubili od Chelsea 1-0 i odigrali sa Liverpoolom u tom derbiju 0-0. Svakako već sam napomenio da taj Everton je svakako pobacio Ove sezone i njihovi navijači i fanovi su htjeli bolje sigurno rezultate, imaju svakako bolju ekipu nego što njihovo pozicija na tablici sad prikazuje. Što se tiče njihovih međusobnih omjera, posljednja utakmica iz dva dva kluba kod Evertona završila 2-2 pa Everton dobio Arsenal 3-0 pa Arsenal dobio 4-1 pa dvije utakmice nerično jedan jedan i 0-0. sam je sami snime, eh, shodno s time da kad se sastavio dva ova kluba da su svakako teške utakmice. Samo jedan put eh, u zadnjih pet utakmica eh, Arsenal eh, dobio čezi ve eh, većom razlikom 8.3.2014. 4-1, ali Everton im je to vratio 6.4.2014. sa 3-0 na svom terenu. 0-6-4-500-100 za više informacija eh, s kojim igračima će nastupiti i eh, kakva bi ta utakmica mogla eh, svoj tijekom uh, ići no 6 do sto nam se javite. Da, iduća je monako i pariz. Evo još jedna možemo reći slobodno derbi utakmica Dakle, sve ove tri su vrlo zanimljive i svaka je vrijedna pogleda. Monako odličan ove sezone, šta reći, drugo nego odličan. Cijelu sezonu su u jednoj pristojnoj formi. Zna, bilo je tu neki malih oscilacija, ali sve u svemu, kažem, kad se sve zbroji oduzme, sve je to stvarno fantastično. Što se tiče Monaka, možda u nekim slučajevima su igrali dosta nerješenih i to ih je... To bi ih moglo koštati te direktne borbe za naslov prvaka, ali ima još dosta bodova u igri i ko zna, ako bi danas slučajno pobjedili, možda bi se i oni svakako vidjeli kao jedan od kandidata za osvajanje naslova. Marseille je kiksao u petak, što svakako otvara vrata Parizu i što je dobro naravno i za Lyon, na kraju kraja možda i za Monaco. Da, malo bi samo okrenuo Marseju, vrlo važne bodove su izgubili od Kajna. vodili su 2-0 na kraju. 3-2 izgubili. Dogodilo se ono što se dogodilo u Parizu prije Parkova? Pa i je, da. Evo, malo očito je taj kajen postao opasna ekipa. Da. E, smiješno, ali to tako, iskreno ne čudi me. Kod Francuza je stvarno sve moguće i e, ne samo kod njih, svakdje sve moguće, ali e, pogotovo kod e, toga Marseja i pogotovo kod Pariza ove sezone nekako su skloni tim čudnim, kiksevima. To bi moglo dosta Lijon iskoristiti, pogotovo ova teška utakmica Pariza sa Monakom. E, svakako bi to Lyon mogao iskoristiti da istini za Bog Monako ima dvije utakmice manje u dosta su u dobroj formi. Paris ne oduševljava jednostavno ove sezone. Oni dođe do pobjede, ali jednostavno čak deset neodlučenih utakmica. Mislim da je to za o prvaku malo previše. Pa je, ali ja vjerujem čak da će oni to nekako na kraju ovo, da. krenuti u svoju korist. Možda već evo baš danas, jel? Pariz može svakako, ako budu koncentrirani na, na nivou na kojem oni mogu i moraju biti, onda mogu bez problema pobjediti čak i ovakvog monaka. Ali evo vidimo da u Parizu nešto očito nije kako treba, nešto neštima. Da li je to do nekih pojedinih igrača, možda neki problemi unutar slačionice koje mi ne vidimo, ali ne znamo za njih, ili jednostavno trener nije dorastao u svom poslu, ne može se nositi s tim zvijezdama, možda trebaju nekog ko zna zvijezda dovesti u red, sad evo da ne nabramo te poznate i iskusne trenere, ali vidit ćemo da li je tu problem i kako ćete se to sve odvijati i razvijati do samoga kraja prvenstva. Monako je u svakom slučaju, pogotovo ako danas napravi dobar rezultat u igri za naslov prvaka, makar dosta, dosta kasne. Oni su naravno četvrti. Zvonimir je rekao sa dvije utakmice čak manje. S te dvije utakmice da računamo ako bi ova dvije pobjedili. Onda bi došli na nekih pa otprilike osam bodova jel, do prvog mjesta. Uh, tako da, evo. Ima još praktički 11 kola, svašta je moguće. U igri je 33 boda, svakako sve, sva se može dogoditi. Možemo onako sve utakmice, zašto ne bi sve utakmice do kraja pobjedio. Biće teško, ali teško za vjerovat da će osvojiti naslov prvaka. Ipak mislim da su mase poslije ovog poraza u petak je odpao, ali i Paris će se svakako boriti. Iskreno, radi bi da to bude Lyon, ali vidit ćemo svakako. Što se tiče ove utakmice, Davor, uzao sam ti riječ, mogu ja nastaviti? Možeš nastaviti. Što se tiče ove utakmice Monaka i uh, Pariza, Monako na četvrtom mjestu, 12 pobjeda, 7 nelučenih, 6 poraza, 26-19 golova razlika. Vidite da oni duplo manje zabijaju praktički golova od Lijona, Pariza i Marseja, ali i primaju manje. Samo 19 golova su primili. Znači, dosta se orijentiraju na ta, tu obranu. U posljednjih pet utakmica, tri pobjede, jedan neodlučeni i jedan poraž. Što se tiče Pariza, posljednjih, u 26 utakmica oni su odigrali 14 puta pobjedili, 10, pučak, 10 puta odigrali neodlučeno i dva poraza svakako trebali su koji put više izgubiti, ali su se izvukli s tim nerišenim rezultatima. 46-23 govor razlika. 52 boda, dva boda manje od vodećeg Lijona. Tri pobjede i dva nelučena Paris ima u posljednjih 5 utakmica. Što se tiče igara u posljednjih vijeme, Monaco je dobio Arsenala 3-1, dobili Nicu 0-1, dobili Ren 3-1, izgubili od od Gingampa 1-0, možemo reći da je to bilo i dosta veliko iznadženje i u kupu izgubili od Bastije nakon produžetaka 0 01 Što se tiče Pariza, dobili su Toulouse 3-1, odigrali neodlučeno u toj jednoj pravoj utakmici gdje su bili bolji od Čelzija 1-1, odigrali sa Kajenom 2-2 nakon što su vodili 2-0, dobili Nant 2-0 u kupu i odigrali sa Lyonom 1-1. Što se tiče njihovih međusobnih omjera, posljednjih pet utakmica Davore, pogađaj šta je najčešći rezultat bio. Da, ne rješimo. Da, čak pet zadnjih utakmica, pet neodlučenih rezultata. 1-1, 1-1, 1-1, 1-1 i 2-2. E, neću reći da su to oni namješali, čisto sumnja da je to namješeno. Ali svakako, evo i šest utakmica, kako sam vidio, šest utakmica e, e, su odigrali posljednjih e, nerješeno. Svakako dva e, kluba e, koja će se boriti za vrh tablice monako za ligu prvaka, pez žene vjerovatno za naslov. prvaka. Tvrda ću se svakako nam se javite u naš call center gdje možemo više popričati o ovoj dobro a mi ćemo se malo krenuti info o bloku. Svakako, pošto ovu emisiju i sami znate da snimamo ranije, nećemo vas previše gnjaviti s tim vijestima jer sami s ono time nemamo baš pretjerano svježe informacije, nego ćemo se okrenuti na našem zabavnom videu pa pozivam našu režiju da nam prikaže taj video Da, sva sreća ovaj prvi sudac koji je podijelio 16 crvnih kartona, sva sreća nema nekih kuruzi blizu stadiona i bi vjerojatno ga vijali do kukuruza, vrlo je bilo zanimljivo za vidjeti. A mi svakako krećemo sa analizom preostala tri para. Svakako, nedjelja je, mi vas pozivamo da nam se javite u naš call centar. Svakako je nas zanimljiva ponuda, ne samo iz nogometa, tako i iz ostalih sportova. Tenis, košarka, rukomet, svakako vrlo zanimljivo. A mi znamo našu režiju da nam pokaže, pokaže, prikaže preostala tri para. Da, imamo ovdje opet, možemo reći, tri vrlo zanimljive utakmice. Dobro, možda ova prva nije toliko, ali mogla bi biti. Nadam se da će biti i to zanimljivo, da će Paderborn možda ovdje nešto iznenaditi. Simpatičan klub. Borusija je jasna stvar ovdje, ipak možemo reći gazda, još na svom terenu. Momčat koja je ove sezone poprilično dobra, evo nakon, rekao bi, pa jednog dugog niza godina gdje je Borusija nije igrala neku posebno važnu ulogu u njemačkom prvenstvu. Često su ili visili na rubu ili čak bili u nekoj nižoj A, ligi, drugo je jasna stvar. A, sve u svemu ove sezone, evo, odlični, e, za njihovo uvjete, naravno ne mogu oni sad boriti se za naslov prvaka ili nešto slično, ali evo kažem, za njihove uvjete poprilično dobri i čak su evo i u Europi igrali jednu bitnu ulogu. E, u stvari, e, pa evo, skoro su nekako možda da su malo imali više iskustva i evo, sreće morali. Pa i sreće, tako je i sreće. Možda su mogli i proći tu Sevilju, ali ona njihovu žalost nije im to uspjelo, ali nema veze. Mislim da su dobro odradili posao i da ne trebaju se ništa sramiti. E, Vjerujem da bi mogli u budućnosti, ako sve ostane ovako, možda eventualno spokoje pojačanje i iz iskustva više, mislim da bi mogli igrati još i važniju ulogu, možda se uključiti u njemačkoj borbu, naravno za ulazak u Ligu prvaka i u Ligi prvaka nešto napraviti, ali vidit ćemo, daleko je još do toga i da li će se uopće tako nešto dogoditi. U svakom slučaju vjerujem da navijači Borusije e, i oni sami jel, u klubu, općenito svi igrači i uprava, svi mogu biti zadovoljni sa ovom sezonom, barem do sada. Evo, vjerujem da neće toliko toga pokvariti sad u nekoliko ovih e, zadnjih, ne znam, ja koliko kola. E, Paderborn svakako je ekipa koja nije ni očekivala ništa od ove sezone. Ekipa koja, evo vidjeli ste, e uh, onako sastavljenih možemo reći baš od drugoligaških čak tre, treća ligaških uh, igrača nogometaša dakle ništa posebno stvarno ekipa koja iskreno rečeno mislim da u njemačkoj drugoj ligi ima par ekipa koja su svakako sa zvučnijim imenima kvalitetnija i puno skuplja. Uh, ipak Paderborn se pokazao kao hrabar klub sa dobro organiziranom igrom uh, u skladu s njihovim mogućnostima naravno uh, vidjeli smo pa masu dobrih utakmica s njihove strane i stvarno vidjeli smo i dobrih rezultata. Iznenadili su, stvarno kad niko nije očekivao i sve u svemu klub koji vrijedi poštivati i nikako ih se ne smije podcijeniti. Vjerujem da i Borusija to neće napraviti, da su svjesni da padermor može ovdje izaći sa nekim iznenađenjem, da li neriješenom ili čak pobjedom. Ne bi me ništa iznenadilo, ali ipak ovdje jasna stvar da je kvalitetnija ekipa ova domaća. Sad naravno ostaje samo pitanje koliko ih je izmorila i koliko ih je e, naravno ne samo fizički nego i psihički izmorila ta utakmica sa Seviljom i evo kako će to u biti utjecaj imati na same igrače e, tako da evo zbilja e, jedna utakmica gdje bi možda Paderborn opet mogao napraviti jedno malo iznenađenje vidit ćemo, dosta je to teško sada reći, evo Zvonimire da dosta je to teško reći Mehen Glasbaha je svakako odobravao je sezone treće mjesto stvarno izvan svih očekivanja što se tiče te ekipe Uh, treće mjesto koje vodi direktno u Ligu prvaka, svakako oni će se sa Šalkeom, Augsburgom, Leverkusenom uh, boriti za to uh, treće mjesto. Uh, drugo i prvo im svakako nije uh, dostižno. Uh, Wolfsburg je na 10 bodova, a Bayern je na 21 bod svakako. Uh, Možemo reći da je Bayern već prvaka uh, Njemačke. Štiće tiče Glasbaha, uh, oni u 22 utakmice koje su odigrali imaju 10 pobjeda, 7 naučenih, 5 poraza, 29-18 gol razlika. Vidite da ne zabijaju puno, ne primaju puno, 37 bodova. Posljednjih 5 utakmica, tri pobjede, jedan neolučeni i jedan poraz. Imali su tu tešku utakmicu u Europskoj ligi, svakako su i umorni. Padeborna ekipa, da, slažem se s Davorom koji se svakako ne smije pocijeniti, ali imali su prvi dio sezone, im je bio puno bolji nego drugi dio sezone. Oni polako tonu, možda ekipa koja je igrački i najlošija, Davore, složit će se sa mnom u Njemačkoj ligi. Da, na, definitivno. Da, igrački su najloši, ali u Uniju, u 22 kovac koji su 5 pobjeda, 8 neodlučenih, 9 poraza, 23, 41 gol razlika. Vidite i sami to ime da primaju skoro po dva pogotka po utakmici, pogotovo u drugom dijelu sezone. 23 boda, 15 mjesto, jedno mjesto iza zone ispadanja. Što se tiče njihovih igara u posljednjih pet utakmica, jedna pobjeda, jedan neodlučeni i e, tri e, poraza. Opet napominjem, Mechenglasbach nikako ne smije pocijeniti Paderbornu, pogotovo zato što nisu niti jedni niti drugi u posljednje vrijeme u pretredanoj dobroj formi. Prus je tu takvito Sevilje 3-2, odigra i sa HSV-om 1-1, pa izgubio je Sevilje 1 -0 pa u Bundesligi dobili Kjeln 1-0, pa izgubili od Šalkeja 1-0. Što se tiče Paderborna zadnju utakmicu, Bayern je razbio, dobro nije to sramota pretjena, ali mislim da su mogli bar primiti manje golova 6-0 na njihovom terenu, pa dobili iznenađujuće Hannover u Gosima 2-1, pa sa Kjelnom 0-0, pa izgubili od HSV-a izgubili teškim, teškim porazom od uh, manjca uh, 5-0. Uh, vidi se i stavamo i time da se zna da se na utakmici dogodi da se raspadnu. Od uh, tri kluba su primili evo, 14 golova. Uh, pet od uh, Mainca, tri od HSV-a i uh, šest od Bajana. Znači obrana im posljednje vrijeme nije na vi visokom nivou. Što se tiče posljednjih, posljednjih utakmica koji su odigrali odirali, odirali su ove sezone u devetom mjesecu 27. od uh, Mehen Glasbach je dobio kod Paderbona 2-1, prije toga u 2012. Paderbom dobio 2-0 i da se sad ne vraćamo u 2008. i 2009. Stakako je to jedna zanimljiva utakmica Borusija. Borusi trebaju bodovi za to treće mjesto i potvrdu tog rezultata koji vodi direktno u ligu prvaka. da trebaju bodo i za opstanak. 0645, 100. svakako nam se javite u naš call centar. A mi krećemo sa sljedećom utakmicom Verdera protiv Wolfsburga. Davore. Pa evo, također jedna zanimljiva utakmica. Ne možemo je zvati nekim derbijom kao što bi je možda zvali prije nekoliko godina kad je Verder isto igrao prilično važnu ulogu i u prvenstvu i u Europi. Verder ipak nije ni blizu toga Verdera od prije par godina, jel? znamo svi da su već pa ja bih rekao dvije ili tri, možda i više ako se dobro sjećam godina, na rubu stalno nekog ispadanja, većinom su to neka preživljavanja, loše jednostavno igre. sve u svemu pa možemo reći Verder, evo, loš. Sve ukupno gledajući loš. Makar e, nekako na, u ovom dijelu sezone su proigrali. Forma je, forma je svakako e, daleko bolja nego što je to bilo u prvom dijelu sezone. Verder je zbilja i zaredao nekoliko pobjeda. Pa sve u svemu, evo, nešto se promijenilo. E, naravno, Verder ne može ništa bitno napraviti. Mogu jednostavno što prije i što kvalitetnije sačuvati svoj taj prvoligaški status i to je sve. Wolfsburg s druge strane je bio u borbi za naslov prvaka, ali naravno da ipak mislim da je to mjesto svakako rezervirano za Bayern, pošto je ipak Bayern tamo najkvalitetnija ekipa i to je vrlo jednostavno i više nego očito. Naravno da jako teško će neko drugim oteti to mjesto, osim ako ne bude evo, neka sezona posebno, neki klub inspiriran ili super ili pojačan. financijski ne propada, to je teško. Da, to je jako teško, naravno pravu si. Tako da evo moralo bi se dogoditi, neću reći neko sad veliko čudo, ali ba, makar malo čudo bi se moralo dogoditi da neko skine Bajerna strona. Wolfsburg da kako to nije uspio ili neće uspiti, nije, pošto nije još ništa gotovo, jel? moramo ipak razmišljati o tom da je ostalo dosta bodova u igri. Uh, ali u svakom slučaju Wolfsburg će gledati da je vjerujem, zadrži ako ništa drugo, to drugo mjesto. A jedna od prepreka je naravno upravo taj Werder. Ostaje samo pitanje koliko je Wolfsburga izmorila utakmica protiv Sportinga. Sigurno nije bilo lagano. Sporting ih je nadigrao u četvrtak, ali Wolfsburg je ipak prošao dalje, što je najbitnije tako da mogu biti zadovoljni samo je pitanje bez obzira koliko su zadovoljni da li su i e, možda previše umorni tako da evo veder bi možda mogao iskoristiti tu svoju jednu dobru formu i evo taj Wolfsburgov umor i možda ovdje izvući nešto više dakle, eventualno neka možda raspodjela bodova. Ali teško je reći, kažem, ne mora znači da su Wolfsburgovi igrači nešto posebno se umorili, a opet može biti, tako da je utakmica po meni bi mogla biti evo možda čak i malo onako nezanimljivija za pogledati iako Wolfsburg je većinu ovih utakmica ove sezone stvarno odigrao na jednom nivou znali smo vidjeti i sad dosta golova i sa zbilja dosta zanimljivih poteza i tako dalje i tako dalje pa ja se evo iskreno nadam da će i ovo biti utakmica slična tima što je Wolfsburg znao igrati da, svakako se nadam da će utakmica biti atraktivna. Verder iz bremena svakako boji nego prvi dio sezone. Možemo reći da se uz uh, Bayern i Wolfsburg uh, ekipa koja su trenutno u najboljoj formi. Uh, puno bolje igraju u drugi uh, sezone nego prvi. Ukupno 22 kola, 8 pobjeda, 6 nalučnih, 8 poraza, 36, 44 četiri razlika, 30 bodova, posljednjih 5 utakmica, 5 pobjeda, pa posljednju utakmicu i neodlučeno. Što se tiče Wolfsburga, oni su na drugom mjestu. Svakako imali su tešku utakmicu u Lisabonu protiv Sportinga, gdje uh, su pošli u drugi, uh, drugi krug. Prvu utakmicu su igrali 2-2. Vjerujem da znate, druga utakmica je završila 0-0. Wolfsburg drugi teško da će doći do prvog mjesta. 14 pobjeda, 5 neodlučenih, 3 poraza, 48-24. Vjerujem da će oni završiti na ovom drugom mjestu i na kraju sezone. Uh, posljednjih pet utakmica, jedan neodlučeni i četiri uh, poraza. 48-24 gol razliku Wolfsburg ima. Uh, Posljednje utakmice odigrali se to uh, tj. Verde odigrao sa šalkeom, 1-1 dobili Augsburg 3-2, dobili Leverkusen 2-1, Hoffenheim dobili Gostima 2 dobili Hertu 2-0. Štiće Vosburga posljednju utakmicu, kao sam već napomenuo odirali sa Sportingom 0, -0 pa dobili Hertu 2 -1, dobili, dobili Sporting 2-0, Leverkusen u onoj golijadi dobili 5 u Gostima i dobili Hoffenheim 3-0. Što se tiče međusnih omjera, posljednje četiri utakmice dobio je Vozburg, 2-1, 3-1 u gostima, 3-0 kod kuće i 3-2 u gostima. Davni 2013. 9. prvog Werder dobio kod Vozburga 2-1. Svakako je jedna zanimljiva utakmica. Wolfsburg možda će biti u ovoj utakmici malo opušteniji. Opušteniji će ući. Werder svakako hoće krenuti nizu. nastaviti taj niz dobrih rezultata. Iskreno ne bi me iznadilo da možda, možda opet napominjem, Werder dođe u ovoj utakmici i do pobjede. A svakako više informacija možete dobiti u našem call centru. Stvarno je ova njemačka liga zanimljiva. Uvijek tu bude dosta gova. Naravno, kažem zanimljiva ne mislim to za borbi za prvaka nego za borbu za to je ostala mjesta u toj ligi. Da, iduća utakmice Sevilja je Sevilla, Atletico Madrid, također jedna vrlo zanimljiva utakmica koja stvarno evo vrijedi da se poprati pogleda ako je ikako moguće. Nadam se to je da će biti zanimljiva trebala bi biti i jedna i druga ekipa naravno mogli bi osjećati posljedice umora što psihičkog, što fizičkog od utakmice što su igrali u Europi, pogotovo Atletico Madrid. Oni su imali jako tešku utakmicu protiv leverkuzana. Nije ni Sevilji bilo lagano. Protiv Borusije Mehen Gladbach su igrali a, i tu odigrali jednu, pa rekao bi, lijepu kvalitetnu utakmicu onako sa golovima i evo na, na njihovu sreću i zadovoljstvo. Oni su prošli dalje, dobro odradili sve to. Atletico Madrid nije bio takve sreće da pobjedi uh, ili eventualno dan baš ne izgubi utakmicu, ali još uvijek su igri naravno za prolaz dalje. Imaju jedan, ajmo reći, aktivan rezultat i svakako rezultat koji se može bez nekih prevelikih poteškoća nadoknaditi. Dakle, 1 su izgubili od Leverkusena, ali sam Diego Simeone i ostali igrači, među kojima i Mandžukić i tako dalje, svi su rekli manje više jednu te istu stvar, da su prošli fantastično, mogli su izgubiti sa puno većim rezultatom. Evo, znači to nisu dobre vijesti za Atletico, kad i sami igrači, a ovaj trener to prizna, nešto jednostavno nije kako treba. Vjerujem da to je ona faza ili dio sezone, možemo tako reći, kad je došlo do malog zamora evo, materijala, gdje uh, jednostavno klub, igrači, svi te... je evo i takvu jednu, uh, možemo reći, krizu prošla je prošao i Real Madrid, prošla i Barcelona, kako neće i Atletico. Prolaze to svi klubovi u jednom određenom dijelu sezone. E sad samo je pitanje koliko imaš na strani sreću, uh, suce, Ponajprije te dvije stvari sreću i suce i onda još uz to i protivnike naravno da li ti se zareda u tih nekih ajmo reći kad traje ta crna rupa 3, 4, 5 kola ako su ti protivnici tipa recimo baš Sevilje neće valjati ako su tipa nije bitno recimo Raja Valjekana i Kordobe onda je to ipak puno bolje jel Evo recimo Barcelona je pala na, to je malag, i svakako jedan protivnik koji evo, zna biti kompliciran i to je možda to. Jel? Tako se može sad dogoditi atletiku, njihova je možda u ovom trenutku sreća ipak što e, Se svakako je također može biti umorna, naravno nesreća što su ovdje u gostima i nesreća što svakako vjerojatno 90% sudaca u Španjolskoj će gledati da radi nekako na neki način protiv njih, da li, da li će biti Barcelonin ili Realovi, to je već pitanje, ali u svakom slučaju atletiku nije lako nositi se sa svim time. Osim svega toga, kao što sam rekao, neki igrači bi možda trebali malo bolje igrati. Jednostavno zamor materijala. Vidit ćemo šta će se ovdje dogoditi ja bih volio da Atletico pobjedi i da još uvijek zadrži neku kakvu takvu nadu u naslov prvaka, iako to mislim da je praktično, a mogu reći, nemoguće. Sevilla s druge strane poprilično dobra ove sezone i stvarno u ovoj utakmici sve je moguće. Čak možda nekako bi bilo, evo mogu tako reći, razumnije očekivati da ovdje Sevilla uzme možda čak i puni plijen. Vidit ćemo. Da, moram napomenuti da ova utakmica nije baš pretjerano dobro došla ni njima ni drugima da igraju međusobno. Svakako i ta Europska liga i Liga prvaka i uzvratne utakmice svakako će im ostaviti traga na te dvije ekipe. Atletico Madrid treći, teško da će osvojiti danstvo prvaka, ali svakako zanimljiva sezona, 17 pobjeda, dva nelučena, pet poraza, 50-22. Diego Simeone svakako me... Zvakako je realan. On kad odigraju loše, on to i kaže. Kad odigraju dobro pohvali. Ne izmotava se. Stvarno je dosta realan i to mi se jako sviđa kod tog trena. Što tiče Vilje, peto mjesto. Vidi se koliko im fali naš Rakitić. 14 pobjeda, 3 nelučena, 7 poraza, 42, 30 gol razlika. U posljednjih pet utakmica dosta loši. Tri poraza i dva neodlučena susreta. Atletico Madrid je imao tešku utakmicu u Ligi prvaka protiv Bajna, ipak da ono, pravo Njemac je uvijek Njemac i to se vidilo, možda je atletiko jači igrački, ali vidi se da Nijemac uh, Njemac je Njemac. Što tiče ove utakmice, svakako vrlo zanimljiva, bit će to prava uh, nogometna utakmica. Vidimo, vidit ćemo koja se ekipa uh, oporavila što bolje što se tiče posljednjih utakmica. Sevilla dobila Borussia Mekin Glasbaha 3-2, uh, izgubila od Real Dobili Mechengladbach na svom terenu 1-0, dobili Kordobu 3-0, izgubili od Getafea 2-1. Što se tiče Atletico Madrida, izgubili od Leverkusena 1-0, dobili Almiru 3-0, izgubili od Celte Vigo 2-0, dobili Real Madrid 4-0 i dobili Eibar 3-1 tiče međusnih omjera, Atletico Madrid posljednju utakmicu dobio na svom trenutku 4-0, pa jednu utakmicu u Madridu odira i 1-1, pa Atletico Madrid bilježi dvije pobjede u gostima kod Sevilla 3-1 i 1-0 i posljednju utakmicu drugog od 2013. odira i 2-2. Svakako je jedna vrlo zanimljena utakmica ispred nas. A mi se okrećemo našem zabavnom videu. Pošto nemamo imamo trenutno puno vremena, mi svakako pozivamo naš režiju da nam prikažu taj video.

Da, dobro, vidimo se danas u u prvom planu, zanimljiva si vida ta odabrao. Svakako vidi se šta se dogodi kad se suci naljute nekada. Evo. Da, bude tu svega, evo vidjeli smo i tuče između sudaca i igrača i tako dalje, pa normalno, evo, može i sudac nekad se upustiti u tako šta. Da, a mi svakako pozivamo našu režiju da nam prikaže preostale tri utakmice. Da, evo idemo malo sa talijanima, evo, sa Suolo i Lazio također jedna interesantna utakmica sa Suolo ove sezone poprilično dobar. Prošlu sezonu i njihovu prvu uh, u uh, talijanskoj prvoj ligi su odradili onako, možemo reći, dosta čak loše. Uh, ali ova sezona je ipak nešto uh, drugačiji nam sa Suolo dala. Sa Suolo je ove sezone naravno ne mogu se oni nadati nekim velikim uspjesima i podvizima, ali svakako su pokazali da znaju igrati, da su kupili i doveli prave igrače i djeluju poprilično dobro naravno u njihovim uvjetima, onoliko koliko mogu za njihove mogućnosti djeluju stvarno odlično. Mogu se nadigravati i pobjediti svakoga, tako isto mogu i ovdje iznenaditi, ako se bi to uopće sad više i bilo, iznenađenje Lacija. Lacio je ipak kvalitetnija ekipa, to svi znamo, vjerujem, koji malo prati naravno nogomet. Lacio koji evo, nema već po dosta godina neke ekstra velike uspjehe, ali svakako igraju jednu važnu, važnu ulogu u tom talijanskom prvenstvu. Vjerujem da bi lacio volio se dokopati nekog od mjesta što bi ih odvelo u ligu prvaka. Ima šanse i ima mogućnosti za to, ali mora gledati da svaku utakmicu do kraja odradi što je najbolje moguće. I ovakve ekipe kao što je sa Solo, jednostavno Lazio bi morao pobjeđivati na tom svom putu, ali ovo neće biti uopće lagan posao i Lazio stvarno danas rekao bi, vjerojatno bi oni bili svi zadovoljni s nekim bodom. Kako će biti, naravno, teško je reći. Ono što se može očekivati je jedna, po meni, zanimljiva utakmica gdje bi, evo, čak i neka podjela bodova zbilja pa na neki način dobro došla i jednima i drugima, ali u toj podjeli bodova ne očekujem neku sad ekstra dosadu. Ja bih čak rekao da bi tu trebao biti pokoj gol, ali evo vidit ćemo svakako utakmica koja je vrijedna pažnje. Da, svakako utakmica vrijedna pažnja sa solo. Fijala starije sestre Juventusa, svakako jedna zanimljiva ekipa. 12. mjesto, 6 pobjeda, 11 neodlučenih i 7 poraza. Praktički uz Samdoriju i Empoli imaju najviše neodlučenih susreta u ligu. 29-35 gol razlika, posljednjih 5 utakmica nisu bajni, posljednjih 2 dvije utakmice 2 dvije, poraza, ukupno posljednjih 5 utakmica jedna pobjena i jedan neodlučeni je i tri poraza. Što se tiče Lacija, pa solidni su. Solidni su četvrto mjesto, 12 pobjeda, četvrna odlučena, osam poraza. Mislim da su mogli imati pokoji poraz manje, ali svakako kakvu ekipu imaju, to je možda možemo reći i realno. 40-27 gol razlika, 40 bodova. Postoji mogućnost da se bore za to treće mjesto je vodi u kvalifikacije za ligu prvaka dva poraza i tri neolučena pardon dva poraza i tri pobjede u posljednjih pet utakmica što se tiče sa posljednju utakmicu izgubio od napoja nula, pa izgubi od Fiorentine na svome terenu trijedan Odigrali sa Sampdorijom u gostima 1-1, dobili Inter 3-1, izgubili od Cagliari 2-1. Što se tiče Lacija, posljednju utakmicu su dobili uh, žestoki Palermo sa 2-1, uh, dobili udineze u Udinama uh, 0-1, izgubili na svom trenu od Genove uh, 1-0 izgubili od Čezene 2-1 i dobili Milan uh, 0-1. Vidite tako, Lazio dobije Milan u gostima uh, 0-1, a izgubi od Čezene recimo u, uh, na, uh, u gostima slabašne Čezene sa uh, 2-1. Štiće posljednjih utakmica, Lazio dvije zadnje dvije dobio uh, 3-2 i 3-2 posljednja utakmica, to jest, tri, treća utakmica koja su odgledali 29. 20. 2013. završila 2-2. Vidite kad se dva kluba uh, sastaju da Pada podosta golova, praktički 14 golova u uh, tri utakmice, naravno. Više informacija u našem uh, kolu centru. Davore, a mi pošto nemamo pretjerano puno vremena, morat ćemo malo ubrzati sa ova dva para. Da, Inter Milan i Fiorentina također jedan, evo možemo reći, slobodno derbi. Uh, Inter je u zadnje vrijeme evo, proigrao, iako kad se gleda ukupno do dio sezone, Uh, nekako mi se Fiorentina čini stabilnija uh, i opasnija, ali evo kažem, uh, u ovom trenutku ipak Inter mi izgleda kao mogući neki uh, eventualno evo, pobjednik ili kao klub koji bi trebao imati prednost tu, neku u ovoj utakmici, osim domaćeg terena, naravno o tom ni, ni ne spomenjem to. Tako da ovdje više vjerujem Interu. Trebala bi biti utakmica zanimljiva. Svakako oba kluba vole igrati nogomet i dosta to dobro izgleda na terenu. Fiorentina bi svakako trebala biti umornija. Inter je imao, čini mi se, lakši posao sa Celticom nego Fiorentina sa Tottenhamom. Iako evo ne mora to biti pravilo, ali u svakom slučaju u ovom trenutku mi nekako Inter se nameće kao klub koji je bolji, ali znamo svi kakav zna biti Inter, nije stvarno nikad ovaj, zavjerovati, no. nikad stvarno im nije nikad zavjerovati. S njima ništa nije čudno. Ovdje da je puno gori klub od Fiorentine, ne bi bilo čudno da pobjedi Intera. Sjetimo se šta im je napravio Kaljar i još ima to već par mjeseci. Na, baš na njihom terenu, tako da stvarno mi ništa nije čudno. Dobra vijest jedino da je o Kovačić je zabio opet pogodak, iako on je meni se čini isto takav igrač pa mogao bi ga nazvati čak ko drugi Lovren, samo što je on napadač, jel, Lovren je obrambeni. Pa sam to ne primijetio. Jednu utakmicu odigra kak treba, jednu Loše, praktično ga odmah je zaseliti na klupu. Nije baš to sjajno, ali nadamo se da ipak on je mlad pa ima jako puno prostora. Mislim da je to više mladost. Vidit ćemo u svakom slučaju. Inter mi se negdje, nekako ovdje čini kao klub koji bi mogao slaviti. Da, što tiče Kovać, mora samo se tiče kovačića na moram samo sa sekundu nadovezati. Iskreno, pretjerano mi se taj igrač ne sviđa. Mislim da je da nije toliko dobar kako se priča, ali dobro, ja mu svakako želim, on je naš hrvatski igrač, ja mu svakako želim svu sreću u Interu i nadam se da će biti druga sezona puno bolja nego što je ova bila. Ali može baš da je Kovač nije ni ove sezone pretjerano loš, pet gova je zabio za veznog igrača, to je sasvim solidno. Što se tiče Intera, Vidjeli ste tu utakmicu protiv Celtiga, imali su igrača više, više, više od pola utakmice, jedva su pobjedili 1-0. 9 pobjeda, 8 neodlučenih, 7 poraza, 39-31 gol razlika. Istini za Bog, u posljednji, posljednjih 5 imaju 2 poraza i posljednje 3 imaju 3 pobjede. Što se tiče Fiorentine... 10 pobjeda, 9 neodlučenih, 5 poraza, 36-24 e, gol razlika, dvije pobjede i tri nelučena susreta. Fiorentina pobjedala Tottenham u Europskoj ligi, svakako je na teška utakmica. Iskreno, svi rezultati su ovdje mogući, 0 6 4, 5, 100, više informacija o ovom susretu. Da, idući je Torino i Napoli, također jedna zanimljiva utakmica. Torino odlično odradio u četvrtak svoje obaveze dakle, u Europi Napoli isto tako rutinski mogu reći. Oni su odradili, napravili najveći dio posla u Turskoj, zatim pobjedili i na domaćem terenu. Dakle dva kluba koja su u dobroj formi. Napoli je oprobudio se, igra dosta dobro. Torino također, opet je to onaj Torino kao od prošle sezone i s golovima i sa evo, jednom dobrom igrom. Ovdje mi se čini kao, naravno Napoli da je kvalitetnija, ne čini mi se nego je tako, ali ipak na jako teškom terenu bit će vrlo zanimljivo, iskreno čini mi se da bi nekako najpravedniji rezultat ovdje bio neriješeno, ali ko zna, jedna utakmica gdje stvarno svašta je moguće, mislim da će biti zanimljiva za pogledat. Da, svakako, Torino dobro odigrao kod Bilba, svakako možemo reći da su služili taj Proaz dalje Napoli treći svakako teško će se boriti za na naslov prvaka a za drugo i treće mjesto svakako to je moguće posljednjih pet utakmica četiri pobjede i jedan poraz poraz u tom južačkom derbiju od Palerma što se tiče Torina deseto mjesto bili su bolji prošle sezone ali možemo reći da je jedna prosječna sezona osam pobjeda devet neodlučenih sedam poraza posljednjih pet utakmica imaju tri pobjede i dva neodlučena susreta. Svakako je vrojna teška utakmica. Torino se tako ne, lako neće predati. Što se tiče međusobnih omjera, posljednju utakmicu dobio Napoli, to jest posljednji četvrt Napoli dobio 2-1, 0-1, pa opet na svom, svom terenu 2-0 i u gostima 5-3. Petu utakmicu koju su odirali 4.11.2012. odigrali 4. 1-1. 12. 12. Odigrali Vidite da Torino jako dugo nije dobio Napoli, a posljednju utakmicu Torino odigrao kod Bilba, a dobili 3-2. Odigrali tri utakmice zaredom neodlučeno sa Fioretinom 1-1 sa Atletikom i 2-2 i sa Kaljarijem 1-1 i e, jednu utakmicu dobili Veronu sa 3-1. E, svakako e, Napoli odirao dobre utakmice u Europskoj ligi protiv Trabzona. E, lagano su ih prošli. U Italijanskoj ligi dobili e, sa Suolo e, 2-0. Vrlo teška utakmica ispred nas. Naravno, opet vas pozivam na školu centar 064 500 100. E, više informacija o ovoj utakmici tamo e, možete dobiti a mi smo dragi naši gledatelji završili sa današnjom emisijom mi vas svakako pozivamo nas gledate i sutra to bi bilo to za danas puno sreće vam želimo i lijepi pozdrav pozdrav